bio i razborit i srčan, i hrabar i mudar. Teško je to reći za neku veliku grupu ljudi, jer sve počinje od čovjeka, ali kao grupa koja ima nekakva zajednička obilježja, Sinjani su, subjektivan bio ili ne, drugčiji. Ja se recimo kao kasniji političar sjećam događaja iz kraja ožujka 90. godine u jeku prve kampanje za izbore, demokratske izbore koji će dovesti do slobodne i neovisne Hrvatske. I tu u Sinju, tamo na ovom trgu kod Doma omladine je bio, ja mislim, jedan od najvećih političkih skupova, i ne znam je li to bio 22. ili 23. na kojem je govorio i kasniji predsjednik Tuđman, nekoliko mjeseci prije nego što će to postati. Ja, kao što znate, sam u politici imao neke druge opcije, ali svakoga pozivam da nakon toliko godina posluša te nastupe i govor tih ljudi i u njima neće čuti ništa loše. Simpatijama ili antipatijama usprkos ništa loše. Tako i naši ljudi, vaši očevi, didovi, svi oni koji su polako, skrbno, teško išli kroz život, jer pretpostavljam da profesor Ante Župić, koji je, Župić mora biti iz Radošića porijeklom, da nije odrastao na Kertenstrasse, da nije iz Beča, nego da se kroz život morao, kao i mnogi drugi, probijati teško i zaraditi sve, kao i njegova djeca, koja su završavala teške i prestižne studije. Ovdje je i moj profesor, jedan od ljudi do kojeg jako držim. Drago mi je da je živ i još mi je draže da, najdraže mi je što je živ, a i dobro izgleda, to je Frano Librenjak. Ali morao to neki svijest. To je čovjek, jedan od osnivača Sinjske matice, ali prije svega moj profesor povijesti iz Zagrebačke srednje škole, odnosno to je 1. i 4. gimnazija, tamo gdje je danas Mimarin muzej. To je jedan od ljudi o kojemu ja tada te stvari nisam znao, ali za mene je bio i uvijek će ostati jedan od mojih najvažnijih profesora, i to povijesti. A ovdje razgovaramo o povijesti, a narod koji nije svjestan i koji nije duboko uronjen u svoju povijest, ali tako da su mu ipak nos i oči izvan te vode, to je važno, taj narod i nije Bog zna što. Dragi prijatelji, drage Sinjanke i Sinjani, još jednom hvala vam na još jednom srdačnom, lijepom i ljudskom dočeku. Cijenit ću to kao ljudsko biće. Ko zna što će biti sutra sa mnom i sa svima nama. Nakon ovoga idemo u Aharske dvore dodijeliti jedno visoko državno odlikovanje još jednom čovjeku koji je ovdje jedan od vas, on se zove Dušan Viro. To je također jedna priča koja je godinama bila gurnuta u drugi plan. Čovjek koji je početkom rata činio velike ljudske, goleme stvari. Ja ovom prilikom imam tu sreću i zadovoljstvo u ime svoje, u ime Hrvatske države i njega, ne zato što je Sinjanin, nego zato što je radio neka velika djela, a prošlo je 30 godina i tek sada to dolazi do očiju. Nikad nije kasno. Od 74. do danas prošlo je toliko godina. Propala je jedna država, nastala je izborena druga država, međutim pravih ljudi, njihovi sugrađani se i dalje sjećaju. I u tome je sad veličina ovog čina. Obitelji, hvala vam na pozivu i imate na što biti ponosni. Živjeli i živjela Hrvatska. Hvala predsjedniku.